prošlo je puno godina, ali uspomene se još uvijek vrlo svježe. U svakom slučaju, evo, mi smo još, udruga je pravnika, još 22.5.2008. predala kaznenu prijavu i od tada tražimo i mogućnost za sve one u ime svih onih koji su tamo ubijeni i koji su od zlostavljanja poginuli, ne samo za Hrvate, nego je bilo tamo i dosta i Srba i Mađara i svih ostalih koji su bili zlostavljani. Nažalost, danas nisu s nama i mi bi voljeli, evo, kao i veliki broj logoraša i članova njihovih obitelji, voljeli bi otići tamo da nam se omogući u Stajićevo da zapalimo svijeće i da se sjetimo, da im odamo pijetet žrtvi, kao što je gospodin Vučić sam rekao 2016. da će nam omogućiti, da će doći s nama. Evo, nažalost, do dan danas se to nije dogodilo i evo, ovo je pismo upravo da ga podsjetimo na njegovo obećanje. Mi ćemo zahvaljujem onda sada proslijediti vaše pismo koje ste uručili. Može, hvala. Fred i ja smo u tom logoru jedan do drugog ležali cijelo vrijeme i svjedoci smo i ubojstava koji su se dogodili u logorima na teritoriju Srbije i upravo to je bio danas motiv, evo, s obzirom na moju nazočnost ovdje, da danas opet zatražimo i omogući nam se da u 12. mjesecu, kada smo još tamo bili tih zimskih dana, da posjetimo i da zapalimo svijeću za sve ono, ne samo Hrvate, nego i za Srbe i sve one druge koji su tamo bili zlostavljani i mučeni i koji danas, nažalost, više nisu s nama. A vjerujem i da među obiteljima onih ubijenih i bivših logoraša isto ima članova njihove obitelji koji voljeli otići u logor Stajićevo i zapaliti svijeće za naše prijatelje i za naše suborce. I u 10. mjesecu 2016. godine trebalo je i nam biti omogućeno da odemo u Stajićevo. Nažalost, tjedan dana prije samog odlaska Vučić, službena Srbija, je taj dio otkazala i zbog toga opet tražimo, jer nam je Vučić obećao službeno da će poduzeti sve i da će nam to omogućiti. Čak u razgovoru kad smo bili kod njega, on je rekao da će i on sam osobno doći i u to doba je bilo aktualno da ćemo pozvati i tadašnju kancelarku njemačku Angelu Merkel. Prema tome, držimo ga za riječ i zbog toga smo sad predložili točan datum posjeta i nadam se da će postupiti kao državnik koji je obećao ispuniti svoje obećanje.